početak vegetacije sa sobom donosi pojavu bolesti i štetnika, a vlažno vrijeme kakvom smo bili svjedoci nikome ne ide u prilog. Stoga vinogradari u ovom periodu imaju pune ruke posla. U tijeku je zaštita nasada, o čemu smo razgovarali s dvojicom djelatnika Kutjeva DD iz sektora vinogradarstva. Jedan od njih nam je za početak otkrio o kakvoj se zaštiti radi. Trenutno se nalazimo u vinogradima Kutjeva DD, područje Škomić. U tijeku je obavljanje prve zaštite. Početak zaštite je kada loza izlazi pup, lozin kada izlazi iz unastog pupa. Sa bakrom idemo preventivno za plamenjaču i crnu pjegavost, a sa sumporom idemo protiv grinje. Nešto više o grinji i ovim bolestima otkrio nam je voditelj vinogradarske proizvodnje Zdravko Raguž. U ovom momentu želja nam je, ako ima uvjeta za pomopsis, gljivična bolest koja prezimi na trsu, odnosno na rozgvi, determiniramo je tako što vidimo crne točkice. Da bi te crne točkice se aktivirale, odnosno da bi gljiva počela raditi, mora pasti 10 ml kiše i mora biti temperatura preko 10 stupnjeva. U tom momentu, one se zovu piknide, one se raspucavaju, gljiva izlazi van i može zaraziti buduću našu mladicu. Druga bolest koja nam je bitna i koja prezimi na trsu, u pupu ili u ljuskama je pepelnica. Znači, u momentu kad je loza centimetar i po, dva, tri, ne možemo još razgovarati o peronospori, međutim o pepelnici da. Znači, ako smo imali lanjsku godinu, slučajno, ne daj Bože, napad pepelnice, ove godine moramo voditi računa. Zato mi sad idemo sa jačom dozom sumpora i idemo sa fungicidima koji sprječavaju fumosis. Što se tiče grinje, to je štetnik koji dolazi, isto kažem u ovom momentu, sad kad imamo malo loze, dok je unasti pup, dok je pup ne možemo vidjeti. I što je bitno kod te naše grinje, što ona ima jako puno generacija u toku godine, znači Bože, 12-13 generacija, vi nju imate cijelo vrijeme. Od sad, od kretanja vegetacije pa do završetka vegetacije, međutim ne pravi uvijek jednake štete. Zašto sad pravi veće štete? Zato što je sad loza manja, a velik napad grinje, ona se hrani sisanjem sokova u listu. Znači tu pravi štetu, a ako su sad vremenski uvjeti takvi kao što su zadnjih dana, da su noćne temperature 7, 8, 10 stupnjeva, znači dosta relativno niske za ovo doba godine, tu i porast loze uspore, naša linija je gladna i puno više siše, puno više pravi štetu. Prskanje se odvija pomoću atomizera, a kako doznajemo, u Kutjevu ih imaju u tri veličine. Zaštitu obavljamo sa troradnim atomizerima, sa dvorednim i sa jednorednim. Jednorednom atomizeru je potrebno 45 minuta da zaštiti 1 hektar, dvorednom 22 minute, a troredni zamijeni i dovoljno mu je 15 minuta. Troredni atomizer je za plemnine 1500 litara i danas ćemo s njim u prvoj zaštiti oprskati 18 hektara vinograda. Također u vinogradu se obavlja i operacija pljevljenja. A kako ta radnja izgleda, pokazao nam je voditelj Zdravko, dodavši kako je ona na neki način nastavak rezidbe. Ovo je uzgojni oblik gdje imamo dvokraki gio, gdje imamo dva reznika, ovo je znači jedan od tih dva i ovaj ovdje. Znači oni su rezali, što smo rekli, dva do tri pupa. I ovdje su baš situacije idealne da su potrebala recimo sva ta tri pupa koje smo ostali. Naši vinogradari vole reći crno oko ne računaju, to je taj nekakav prvi pup koji uglavnom, ako se ostali takav reznik normalan, pravilan, to crno oko i potjera. E sad je tu bitno da, znači ove kod reznika, da ovo gdje imamo i da potjeralo i glavni pup i suočica, da nju maknemo. I ovo sve što ima znači na starom trsu, to se skine, jer to će u tokom cijele vegetacije tjerati. Isto će se razviti normalna mladica koji ove ovdje što se gore razvijaju. Zdravko dodaje kako je plijevljenje vrlo važna operacija, stoga ju je potrebno provesti s posebnom pažnjom.